Gdje je šminka, ovo, ona frizura? Nemaš ništa. Nemaš ništa. To je van budžeta. Mogu izjaviti da sam bio najzgodniji u reprezentaciji. Možeš. Mate Vucić. Pa 10 godina je moj otac odlučio. Pitao me da li bi ja htio igrati, ja sam pristao i taj je krenulo sve. Pa mislim da uvijek dajem sve od sebe na terenu i mislim da mogu puno toga dobro izvesti na parketu, što god se traži od mene. Menadžer me nazvao i pitao me da li bih htio proći probu, ja sam naravno rekao da bi, ko ne bi htio igrati za Cibonu. Prošao probu i to je to. Najdraži trenutak. Pa vjerojatno sad ovo nedavno osvajanje turnira sa reprezentacijom u Kini. Pa 10 i 11 su bili zauzeti, pa sam onda morao uzeti 9. Pa očekujem što bolji plasman u ABA ligi, očekujem da ćemo uzeti dvostruku krunu i od sebe očekujem da ću biti što bolji i što više participirati na terenu. Općenito, ne u hrvatskoj košarci, LeBron James. Nakon košarke, teško. Nemam drugi sport. Najgori sport za gledanje. Ženska košarka. Meso. Piletina i riža. Nema ga. Steak. Čaj. Pa nemam određene. Volim nositi u Nike, ali nemam određen model. Gdje najčešće šopingiram? Pa online čak najviše. Za 10 godina. Pa i dalje u košarci, ja se nadam. U Ciboni? Pa možda i u Ciboni. Nakon što se probudim, umijem se. Pa nadam se da će biti odaziv koji u finalu od prošle godine i da će mi to opravdati svojim igrama i da će nas nastaviti podržavati cijelu sezonu. Heja, heja, Cibosi.